Današnji video pravim na zahtev jednog od mojih pratilaca koji se raspitivao kako montiram i u čemu montiram svoje tutoriale. Ostanite do kraja videa ukoliko vas ova tema zanima. A, čevo, ovo, a, a ne radi. Za montažu tutoriala i za njihovo snimanje koristim software pod nazivom Camtasia Studio verzija 9. Nedavno je izašla i verzija 21, ali ja trenutno koristim 9 jer ne znam koliko mogu da verujem verziji 21 još par meseci ili još 6 meseci dok se stvari tu ne ustale pa ću tek onda da je skinem da je testiram. Uglavnom Camtasia Studio je komercijalni softver za namenu snimanja ekrana i aktivnosti na ekranu uz Eventualno snimanje onoga ko priča. Idealno je zadržanje online nastave i snimanja samih tutoriala. Mnogi profesori su je tokom prošle godine i tokom pandemije koristili da bi snimali svoje časove. Ja ću vam danas ukratko demonstrirati šta se i kako radi u kamtasi i kako se pomoću Camtasia snima. Nakon pokretanja dočekuje nas relativno jednostavan korisnički interfejs koji se sastoji iz nekoliko celina. Prva celina gore levo je kontrolna tabla za upravljanje samom kamtasiom. Ona se sastoji iz takozvani media bina, odnosno korpe u kojoj su smješteni svi naši sirovi materijali sa kojima radimo. Video zapisi, fotografije, zvučni efekti i tome slično. Oni se grupišu kako koji tip datoteka ubacujete, oni se grupišu i ne mešaju se jedni s drugima, tako da u svakom trenutku možete da znate sa kojim sirovim materijalom raspolažete koliko imate audio zapisa, koliko video zapisa, koliko fotografija i tome slično. Sljedeći odeljak su najave, odnosno natpisi. Oni služe da se u njih mogu uneti određena slova ili određeni putokazi do određenog odredišta ili poente određenog dela videa i tome slično. Također, postoje efekti za blurovanje. Do tih efekata možemo doći tako što u ovoj vertikalnoj koloni odaberemo kap vode, a potom odaberemo opciju Blur. I pomoću nje možemo blurovati određene delove videa. Također, možemo ubacivati razne animacije, kao što su za okruživanje strelica, levo strelica, desno preškrabano, tačno i tome slično. Dakle, to može biti vrlo interesantno, pogotovo kada radite online nastavu. Prelazi ili tranzicije su drugi odeljak kontrolne table Camtasia studija u kojima imate jedno desetak, ako ne i dvadeset različitih efekata prelaza između dva videoklipa ili dvije fotografije ukoliko pravite neki vid prezentacije preko Camtasia studija. Na vama je da odaberete koji vam je najlepši i koji želite da koristite. Ponašanja. Ovaj deo služi za izradu kratkih primitivnih animacija u okviru ili behaviors u okviru same kamtasije. Dakle, ovdje možete određenom videozapisu ili fotografiji dati efekt od skakanja, preskakanja, uletanja, izletanja i tome slično. Animations. Ovo je odeljak kontrolne table kamtasije koji služi za zoomiranje različitih delova ekrana kada nešto snimate. Preko ovog dijela zoomirate određeni deo na koji treba da se obrati pažnje. Sljedeći je kursor kursor Effects, gdje možete podesiti da vam kursor, kada ga pomerate po ekranu, ima efekt osvjetljenja ili čak žutog kruga, pa da se jasno vidi na kom dijelu ekrana se naladite. Voice Narration ili naracija glasom, kao što mu i samo ime kaže, služi da snimi ono što vi trenutno pričate, i da to možete da koristite kao dodatni efekt u vašem videozapisu. Audio efekci, efekti nad audio datotekama. Tu možete da pojačavate i da smanjujete zvuk koji prati video. Možete da stavite efekt ulaznog zvuka gdje se polako i postepeno pojačava. Ili izlaznog na odjevenoj šbici gde se polako zvuk stišava postepeno i tako da možete da udarite brzinu klipa, ukoliko određeni deo klipa želite da ubrzate dva ili tri puta, koristite ovaj efekt tako što ga prevučete na određeni video zapis. Visual Effects služi da pomoću njega možete da ubacite određene efekte kao što su kolorizacija, uklanjanje pozadine i tome slično. Dakle, ima tih 5-6 efekata među koje spada i clip speed i tako dalje i tako dalje. I onda interakcija, to je ukoliko želite da dodate pitanje recimo u nekom kvizu unutar vašeg video zapisa pa da korisnik može tokom video klipa da klikne na tačan odgovor i tome slično. I na kraju captions ili prevodi to su u stvari odeljci kada želite da napravite titl na vašem video zapisu. Ovdje možete znači bukvalno kucati red po red za svaku reč koju izgovorite a onda to snimiti kao srt ili subfile i koristiti kao prateći file za prevod za vaš video. Da se vratimo na Media Bin. Media Bean je kao što sam rekao kanta za smještanje sirovog materijala. Znači tu se nalaze svi naši failove od kojih ćemo da montažu. Sljedeći element interfejsa Camtasia Studio jeste preview area, odnosno ovaj deo na kome se vidi ono na čemu trenutno radimo i player koji nam pušta naš video zapis na kome mi trenutno radimo, montiramo ga, sečemo i tome slično sljedeći deo interfejsa Camtas je, jeste Properties area ili odeljak sa svojstvima. Šta to u stvari znači? Svaki element koji se ubaci u video zapis može da ima određene properties, odnosno određena svojstva koja je moguće kontrolisati tipa svaki odeljak, odnosno deo u video zapisu ili neki video zapis koji koristite kao deo za svoju montažu može da ima svoj opasiti, odnosno providnost tokom reprodukcije video snimka, a tu providnost možete da podešavate upravo na propertisima. Isto tako, ukoliko želite da ubrzate klip 2 ili 3 puta, kada dodate efekat klip speed na određeni deo ili ceo video zapis koji editujete pomoću kamtasije, možete jednostavno u propertisima da odaberete za koliko puta će biti ubrzan klip 2, 3, 5, 8 puta i tome slično. Sljedeći i glavni deo, mogu reći, interfejsa Camtas je jeste njen timeline. Timeline ima jedan toolbar koji se sastoji iz dugmadi undo, redo kao i u Wordu i Excelu, cut, copy, paste onda odeljak za splitovanje, odnosno presecanje video zapisa na više delova i tome slično. Potom imamo zoom pane gdje možemo da uvećamo izgled našeg timelina tako da možemo detaljno da odsečemo neki deo koji treba da odstranimo. Da možemo bukvalno hiruški precizno da ocenimo odakle dokle treba da sečemo. Tu također postoji graničnik s kojim se krećemo kroz video zapis. I koji možemo da koristimo za obeležavanje istog. Ali kako Camtasia u stvari snima? U gornjem levom uglu imate opciju record. Ta opcija služi za snimanje ekrana. Ona pokreće nezavisnu aplikaciju koja se zove Camtasia Recorder. I kao što možete vidjeti u donjem desnom uglu imamo kontrolni panel Camtasia rekordera koji se sastoji iz nekoliko dugmića. Prva dugma kontrolišu u koju vrstu, odnosno veličinu i deo ekrana će pokrivati snimanje Camtasia. Da li ceo ekran, da li samo onaj deo ekrana koji ste vi podesili, i ovdje također na ovaj mali katanac možete podesiti da imate zaključan odeljak koji ne može da se pomera povećava ili smanjuje ukoliko nešto snimate. To je bitno da se kaže. Također ima dugmence za web kameru kao što vidite možete mene trenutno da vidite kako govorim i to je ono što vidite kada gledate moje tutoriale u stvari. Dakle koristi simultano web kameru sa kojom me snima kako ja pričam i to vama prikazuje u tutorialima ima dugme za kontrolu zvuka gdje se kontroliše da li će snimati preko eksternog mikrofona, preko mikrofona u kameri, preko onoga što prolazi kroz zvučnike i tome slično i ima komandno dugme za snimanje. Kada jednom kliknete na komandno dugme za snimanje, samo snimanje počinje. I tada od tog trenutka počinje da se snima vaš ekran i sve aktivnosti koje radite na istom. Jednom kada završite snimanje, Camtasia će vas vratiti u Camtasia Studio Software kako biste naravno odmah mogli da počnete da editujete vaš sadržaj. I kao što možete vidjeti ovdje u Media Binu automatski imate vaš snimak koji je dodat poput nekog kvadrata i automatski spušten na vremensku liniju Camtasia video editora da ga tako nazovem. Kao što možete vidjeti sam timeline ili... Vremenska linija sastoji se u ovom slučaju iz track 1 i track 2. Track ili trake su u suštini isto što i lejeri u Photoshopu. Ko koristi Photoshop ne razumeće o čemu govorim. Ti lejeri su u stvari slojevi našeg videozapisa. Pa tako, jedan sloj sadrži moj desktop i moje aktivnosti na desktopu. Drugi lejer sadrži mene ličnog, moju malenkos kao onoga ko se snima preko web kamere i tako dalje i tako dalje i naravno to on koji trenutno nije prisutan iz tehničkih razloga znači jednostavno tu se zapisuje to gdje ja govorim i eventualno efekti Windowsa ukoliko ih ima na ovom drugom video zapisu oni budu izraženi ukoliko želimo da utišamo određene audio efekte u ovom snimku koji snima desktop sve što treba da uradimo je da odemo na audio efekt da odaberemo efekat Volume Leveling, da ga mišem prevučemo na desktop, odnosno na onaj deo videozapisa koji reprezentuje snimak desktopa. I tu će nam se pojaviti kontrola zvuka, gdje mišem možemo pomerajući gore-dole da povećavamo i pojačavamo jačinu našeg zvuka. No Međutim, pošto ovdje zvuka nema, to sada ne može da se vidi, ali na taj način se kontroliše i poboljšava, odnosno smanjuje i pojačava kvalitet zvuka. Ono što primjećuje DS da, da kada su na timeline pala oba videozapisa i mene kao nekog ko za mikrofonom i mog desktopa, jasno se vidi da su oba treka, odnosno oba lejera mog videozapisa u okvir na žutim, što znači da su selektovana. A to se jasno vidi i na ovom previewu ovdje, jer svaki od njih ima okvir sa graničnicima koje ja mogu da povećavam, pomeram, smanjujem i tome slično. Mogu da ih rotiram za 180 stepeni ako mi se prohte i tome slično. Ukoliko želim da utičem samo na jedan od ova dva video zapisa, recimo da povećam veličinu samoga sebe da se bolje vidim, selektovat ću klikom miša samo sebe da ja budem uokviren žutom bojom. Potom ću se najobičnijim pomeranjem miša staviti na određenu poziciju na ekranu. Graničnici mi govore gdje je sredina otprilike. Potom ću razvući svoju malenkost da se bolje vidim. Sada želim da obratite pažnju na gornji deo prikaza preview našeg videozapisa gdje postoje tri ikonice. Jedna je strelica koja omogućava da povećavate i smanjujete sa graničnicima veličinu vašeg videozapisa. Druga je ruka koja omogućava da pomerate vaše video zapise levo ili desno i treća služi za kropovanje. Recimo da ja hoću da kropujem samoga sebe jer ne želim da se u pozadini vidi ova plava krpa. Odabrat ću opciju za kropovanje, pre toga ću selektovati samo sebe na timelineu, to je bitno. Odabrat ću opciju za kropovanje i jednostavno ću mišem na, dovesti miša na ove graničnike i kad strelica postane dvostruka povući dotle dok se krpa ne vidi. Na taj način ništa neće predstavljati distrakciju konzumentu mog video sadržaja. Izađi ću iz režima kropovanja klikom na strelicu. Sada mogu ponovo da se smanjujem i povećavam po želji. To je što se tiče povećavanja, smanjivanja i selektovanja elemenata u samom timelineu kada je u pitanju selekcija miše. No međutim, Šta ukoliko želim da zoomiram određeni deo mog videozapisa, recimo da od desete sekunde ili želim da zoomiram određenu ikonicu od ovih prikazanih na ekranu. Sve što treba da uradim jeste da odem na odeljak animation, sećate se, i dobit ću preview svog trenutnog kadra. Opet imam graničnike oko kompletnog kadra i opet ću mišem dovesti na ivicu u strelicu miša i kada postane dvostruka, povući ću je u onaj deo ekrana koji želim da zoomiram. I kao što vidite, zoom efekat se odmah vidi u realnom vremenu, a automatski se odcrtava na timeline u, u vidu zelenih strelica. Ako želim ranije ili kasnije da počne zoom, pomerit ću te strelice malo ranije ili kasnije i na taj način dobiti taj isti efekat. Znači vidite kako prelazi i kako odlazi. Ukoliko želim da odzumiram i da vratim ekran u pređašnje stanje da bih se video i ja i ekran, treba da kliknem na Scale to Fit. Dodao se još jedan efekat, ovoga puta je efekat smanjenja i vi kada prelazite graničnikom preko timelina u realnom vremenu vidite kako će da se u jednom momentu poveća i smanji zumiranje. Kada želim da odsečem višak neki iz svog videozapisa, sve što treba da uradim jeste da odem na početak tog odeljka sa graničnikom, a da onda ovu ivicu graničnika crvene boje polako povlačim do onog dela do kog hoću da odstranim video zapis. I da kliknem na opciju Kat. Na ovaj način moj video zapis će početi u svojoj desetoj sekundi. Znači skratio sam video, zoomirao sam ga i odzoomirao sam ga i pritom sam, pritom sam sebe kropovao. To su efekti koji se mogu koristiti u kamtasi. Kako, na primjer, dodajem svoju uvodnu špicu? Za to mi služi opcija Split. Opet selektujem oba elementa, oba treka. Ovdje, recimo, može biti track 3 za neki prateći audio, sad neku pozadinsku muziku i tome slično. Ali to za tim za sad nema potrebe. Uglavnom, ukoliko želim da ubacim uvodnu špicu, Pomerit ću graničnik do trenutka kada treba da počne. Uvodna špica, kliknut ću na taster Split i pogledajte šta će da se desi. Sve će da se prepolovi na dva dela. Tako da ostatak video zapisa mogu nezavisno da pomeram i da napravim rupu u lineu znači u vremenskoj liniji gdje ću moći da uglavim video zapis po sobstvenom nahođenju i sopstvenoj želji. Kada govorimo o ubrzavanju videoklipova na 2, 3, 5 ili 8 puta, opet se tu koristi opcija Split. Opet se graničnikom odredi neki period klipa koji treba da bude ubrzan. Recimo odavde. Udarimo Split. Pa recimo do ovde. Opet udarimo Split. Selektujemo naravno obe komponente videozapisa oba treka i opet udarimo Split. I opet smo dobili jedan nezavisni segment našeg videozapisa. Ja sam čak dobio dva. I onda nad njim mogu da vršim nezavisne efekte jer je odvojen od ostatka videozapisa. Pa tako, ukoliko želim da ubrzam videoklip, otići ću na audio, efekt ili visual. Efekt potpuno je sve jedno. Prevući ću klip speed na odeljak na koji želim da utičem, to su ova četiri, evo on je već stavio efekat i on je bukvalno s ovom strelicom, ovdje vi znate da je to pod Clip Speed efektom trenutno sva četiri, to smo i htjeli sada treba da obratite pažnju na Properties Window o kom smo pričali malo čas znači ja ću ovdje selektovati sva četiri elementa držeći taster CTRL i pogledajte sad Znači, ta e, odeljak Properties u sebi ima poseban odeljak koji se odnosi na Clip Speed. I ovdje imate i puta 1. Ja to mogu staviti puta 2, puta 3, puta 4, puta 5 i tako dalje. Vidite kako se sužava klip, kako je vrijeme za njegovo, njegovu reprodukciju kraći. I sad kad želim da dobijem efekt ubrzavanja, malo ću da presložim svoj timeline, da nema rupa, jer nisam ubacivo špicu. A inače, bilo šta što ubacujete nalazi se u Mediabinu ovdje i tako što odete na Import Media i odaberete bilo koji klip ili video zapis koji želite da dodate i onda ga jednostavno dvokliknete, on se pojavi u Mediabinu, kliknete desnim tasterom na njega i kažete Add to Timeline. I kao što vidite, on je dodat na vremensku liniju. Kada nešto želite da uklonite sa vremenske linije, kliknite desnim tasterom na taj element da požuti, da se uokviri i odaberete opciju Delete. Tako ste izbacili višak iz vaše vremenske linije vašeg videozapisa. Sada da se vratimo na ubrzanje. Priljubit ću i ova dva ostatka. Od klipa i obratite pažnju sad. Imat ćemo prvo efekt zoomiranja i odzoomiranja. A sad ubrzavanje. Znači nije se baš Ubrzavanje videa najbolje, evo premontat još jedan put. Znači, kretanje miša. Vidite koliko brže ide miš. Nekoliko sekundi, to je tih pet puta ubrzanja. I kada jednom završite sa editovanjem vašeg videoklipa, što je kao što vidite vrlo brzo, efektno i jednostavno, sve što treba da uradite jeste da odete na opciju share, da izaberete da li ćete ga direktno okačiti na YouTube ili ćete ga možda staviti na Google disk ili negdje na vašem računaru pa ću ja odabrati opciju za hard disk odnosno local file. Sada birate koju rezoluciju želite da postavite za vaš video zapis, odaberite 1080p kao najjača rezolucija koju Camtasia trenutno ima i kliknite na next. Odaberite gdje da se sačuva i pod kojim imenom. Imajte na umu da kad god dodate novo ime fajla, pravi se novi pod folder sa imenom tog fajla i drugim elementima koje naredite da se naprave i zatim kliknete na opciju završi ili finish. Sačekajte da se video izrenderuje. Dužina trajanja renderovanja zavisi od dužine samog videa. Kliknite na završi ili open production folder i tu praktično imate vaš file, vaš video zapis. Ono što sam zaboravio da napomenem jeste da svaki trek ima katanac na sebi i oko na sebi. Oko služi ukoliko ne želite da vidite određeni deo video zapisa i jednostavno onda to oko kada, kada je preškrabano, kada na njega kliknete, taj deo video videozapisa se više neće vidjeti. Recimo da ja neću više da vidim sebe nakon određenog broja minuta u videoklipu. Onda ću kliknuti na oko i neću se vidjeti kada se pusti. Kao pa, što vidite, nema me u uglu. Međutim, tu je ikonica katanca. Čemu služi katanac? Katanac služi da lokujete određene stvari i elemente. Tipo, ukoliko ne želim da pomeram svoju glavu ili da ne bi pogrešio u pomeranju, jednostavno kada lokujem svoj element više ne mogu da ga pomeram po ekranu kao što vidite. Mogu da pomeram pozadinu, ali ne mogu sebe i ne mogu sebe da selektujem. Ono zašto je ovaj katanac još zgodan, jeste kada radite editovanje u smislu skraćivanja klipa i sečanja određenih delova. Zamislite na primjer da nad određenim klipom imate prateću muziku koja bi se nalazila u treku 3. Sad bez obzira na to što ćete vi odsecati delove klipa koji su vizualno suvišni gdje ste se zakašljali, zagacnuli, kijali i tome slično, vi ne želite da ukoliko vaš klip ima prateću muziku da taj dio muzike takođe bude odsečen zajedno sa vašim neprilagođenim sadržajem da ga tako nazovem. Pa katanac služi tome da recimo kada sečete određeni dio klipa ne odsečete određeni trek dok sečete određena dva recimo da ne želim da odsečem sebe, a želim da odsečem deo desktopa. Ja ću lokovati deo na kom se ja nalazim i kada obeležim obeleživačem deo koji hoću da odsečem u odnosu na desktop, mene neće iseći. Znači, meni je ostao cela dužina pa vidite koliko je sad kraći desktop u odnosu na mene, a bili su jednaki. Znači, skratio sam samo desktop, a sebe sam ostavio. Jer nisam želeo da sebe skraćujem u odnosu na desktop, jer sam bio zaključan i onda automatski opcija Kat nije imala efekta na gornji track, track 2, nego samo na donji track, track 1, koji je desktop. Inače, trekove možete da promenite njihove nazive da ih ne imujete i da im date neko prepoznatljivo ime. Recimo desktop i Brksi bi ovdje moglo da piše. Ali ja za tim nemam potrebe. Dakle, Camtas je jedan vrlo praktičan program za brzo sklepavanje tutoriala. Tako da može da vam koristi. I nadam se da vam je ovaj video koristio. I da nisam bio preopširan. Trudio sam se da ga spakujem. To vam je to za sada. Ukoliko imate pitanja pišite u komentarima ako vam nešto nije jasno. Vidimo se za par dana u nekom narednom tutorialu. Do tada, veliki pozdrav od srca drugari. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ako vam se video dopao zveknite like, kliknite subscribe ili pristupite mom kanalu preko prikazanog QR koda. Također pozivam vas da pogledate i druge video klipove na mom kanalu.